I moja poruka je samo i večeras i ovde da se okupimo oko uspješne politike predsjednika Vučića i pregovaračke i državničke, da se ne bi okupljali u nekim kolonama i otišli u istoriju bez pamćenja i sjećanja. Zato je važno da Srbija i srpski narod razumije da naša budućnost zavisi od snage naših pregovarača, naših državnika i da nema nikakvog razloga za umanjivanje te snage u procesima kada se rješavaju teške istorijska pitanja i kada se rješavaju pitanja naše slobode, naše države, naše država i naše budućnosti. Neka živi Srbija, neka živi Republika Srpska, neka živi srpski narod gdje god bio. I treba da se posvetimo idejama srpskog svijeta kao ideju vrijednosti, a ne da odustanemo od toga zato što neko hoće da opet nas dovuče ili svali na priču o nečemu što je to dekadentno. Srpski svijet je vrijednost koji treba da okuplja Srbe i u dalekom Novom Zelandu i u Americi i svagdje oko našeg pisma i jezika, oko naše vjere, naše krsne slave i svega toga što jeste naša vrijednost. A naša najveća vrijednost, Srbi su dobar narod, dobri ljudi, živjeli.